Šta ti znaš šta govoriš? Ti si jedan urbani Jugoslaven koji ne zna šta govori. Reću vam, dragi susjedi, reću vam nekoliko riči. Ko ti je urban Jugoslaven? Ko ti je urban Jugoslaven? Kome ti? Upravo ću u ovom smjeru početi govoriti. Nemojte dozvoliti da komunisti vladaju u Hrvatskoj. Tina Kosor je s njim u njegovom stožeru. Tina, vidjeli su sad ovu prve procjene Državnog izbornog povjerenstva. Razlika 1,5%, 16,5% obrađenih glasova Spličana. Željko Kerum ima šansi? Da, Željko Kerum je ovdje porasla atmosfera u stožeru Željka Keruma. Pomno se prate ovi prvi rezultati i čini se da još ništa nije gotovo. Evo, gospodine Kerum, približili ste se drugom krugu, čini se. Više me ne interesira ništa, mogu samo reći da je Ipsos Puls klošarska agencija, a Bago da je varalica. Znači, uopće me ne interesira hoću li ući u drugi krug, jer ovo je katastrofa. Da griješite na 7%, to je užas. Znači, lagali ste u četvrtak, kad ste građane prevarili da ne bi dali glas, u petak ste 6 stranica stavili slobodno da ne bi ušao u drugi krug. Dobro, više vam davati izjavu neću, a tebi, Bago, želim da postaneš konobar kao što jesi. Dobro, ali to...